Dobar dan, djeco. Krenimo zajedno u provjeru zadaće na 124. stranici u početnici. Pa lijepo pripremite vaše početnice i otvorite stranu 124, odnosno 124. Pred nama se nalazi jedan veliki, dugački tekst. I vi ste ga sigurno pročitali da biste mogli ispuniti zadaću. Ali neki od vas su sigurno vidjeli ovaj tekst i pomislili u sebi: joj čovječe, koliko toga ima za čitati. Ovo je dosta dugačak tekst, to ću priznat. Ali ako lijepo organiziramo to čitanje i ako budemo jako koncentrirani i razmišljamo samo o tome, stvarno nije težak za pročitati. Pa ću vam sada pokušati malo olakšati. Neki od vas lijepo vide tekst i jednostavno ga pročitaju i uopće ih ne prestraši što je ovoliko dugačak. A za one druge, koje ipak ovaj tekst, ova priča malo uplaši, izgleda malo dugačko, pa jednostavno pripremite ovakav papir. Vidite, ja imam jedan papir. To može biti vaša početnica ili bilo što s čime možete prekriti jedan dio teksta. Vidite? Možemo prekriti ove ostale rečenice i krenuti lijepo čitati od početka. A da bismo čitali s razumijevanjem, moramo prvo vidjeti što se od nas traži. Pročitamo lijepo pitanje gore. Pročitaj priču i popuni tablicu. Aha, pogledajmo, tablica je dolje. Aha, dobro. Pročitat ćemo priču pa ćemo ispuniti tablicu. Čitamo zajedno. Učenici prvaši jedne vesele škole svaki su dan za igru izgovarali brojalice koje ste pročitali. Tjedan su započeli brojalicom o životinji koja ima krzno. Drugi dan u tjednu glavna je brojalica o životinji koja je ostala bez nosa. Sredinom tjedna izgovarali su brojalicu o vrlo sporoj životinji. Četvrti dan u tjednu veselili su se uz brojalicu o životinji koja voli slušati pjesmu djevojčice Nade. Posljednji dan u tjednu su se koristili brojalicom o životinji čiji ubod zna biti vrlo bolan. Evo, priču smo pročitali. A ako nam nešto nije bilo jasno, vraćamo se i čitamo priču ponovo. Voljela bih da svako od vas još barem jednom pročita ovu priču. A sada krećemo u provjeru zadaće. Ova priča bila je napisana u zagonetkama. I ja sam sigurna da je vama bilo lagano te zagonetke odgonetnuti, zato što ste s razumijevanjem pročitali one brojalice na prethodnoj strani. Pa idemo sada provjeriti. Ako slučajno vidite da niste pisali uredno, uzmite gumicu, obrišite i ispravite. Pokušajte napisati što urednije moguće. Evo ga. Naziv dana u tjednu. U ponedjeljak je bila brojalica o medi. Jeste li tako napisali? Ako niste, lijepo ispravite. U utorak, to je drugi dan u tjednu, govorilo se o vrani, tako da ćemo upisati vrana. Idemo na sljedeće. Sljedeći dan je srijeda, a u srijedu su izgovarali brojalicu o vrlo sporoj životinji, a to je puž. U četvrtak su se veselili uz brojalicu o životinji koja voli slušati pjesmu djevojčice Nade, a to je čvorak. I u petak su se koristili brojalicom o životinji čiji ubod zna biti vrlo bolan, a svi mi dobro znamo da je to osa. Evo djeco, sada smo provjerili zadaću. Ako je netko od vas slučajno pogriješio, neka ispravi. Ako je netko slučajno pisao neuredno, slobodno neka uzme gumicu i neka napiše malo urednije. A za vas imam jedan zadatak. Kao što smo sada lijepo s razumijevanjem pročitali ovu priču, na 125. strani, to je ova desna strana, sljedeća strana, čeka nas jedna priča. Ovu priču ćemo pročitati. Ona govori o baki Mariji i njezinim unucima.
Pročitat ćemo ju nekoliko puta, a zatim ćemo dolje riješiti zadatke. Kada riješimo zadatke, provjerit ćemo jesmo li s razumijevanjem pročitali priču. Tome i služe ti zadaci, da provjerimo možemo li čitati s razumijevanjem. Tako da je vaš zadatak pročitati priču o baki Mariji 2 ili 3 puta, sve dok vam nije u potpunosti jasna, a zatim riješiti zadatke na 125. strani. Sretno!